Prije 5 godina nakon smrti sina, Dragica je raskinula radni odnos i svoj život posvetila pomaganju afričkoj djeci. Posljednji projekt bila je izgradnja škole na otoku Busagazi u Ugandi, iskustvo koje će pamtiti cijeli život. Toliko emocija, toliko uzbuđenja. To su ljudi koji zaista znaju zahvaliti, znaju dočekati, znaju se veseliti, radovati. Za njih ta škola znači i jako mnogo. Jer to je jedan jako siromašan otok, ja bih rekla, onako pomalo idiličan, ali kao da je vrijeme stalo na njemu. Tamo nema hotela, nema guest house-a, nema interneta, nema struje, niti vode. U 2 godine kroz svoju udrugu Plavi anđeo sakupila je $15,000 za gradnju škole i spremnika za pitku vodu. Sve to, znači, eto, izgradili smo za jako malo novaca, rekli bismo, jer u Africi stvarno ne treba mnogo za nešto uraditi ako se dobro rasporedi. Svaka kuna vrijedi više nego ovdje kod nas. Volontiranje u Africi postalo je Dragičina misija i život. Jedanput godišnje na nekoliko mjeseci odlazi u najsiromašnije zemlje i daje sve od sebe ne bi li im pomogla. Svaki puta kada se vratim sa nekog volontiranja, isto kao i sada, osjećam se još više ispunjenija, još bolje. Osjećam da sam još bolja osoba nego što sam bila prije. Znači svako to volontiranje, svaki rad za drugog, takav veliki jedan projekt koji se realizira, čovjeka oplemenjuje. Znači davati sebe za druge, to je nešto prekrasno. Zar ima nešto bolje? I to radite besplatno s voljom i s radošću i srcem. Sakupiti donacije u današnje vrijeme nije nimalo lako. Većinom su donirali oni koji je poznaju i vjeruju u njezin rad. Ovom prilikom evo ja bih svima njima redom zahvalila na svakoj uplati donacije. Nema veze koliko, evo, kako ja kažem, od 1 kune pa do onog najvećeg iznosa. Svima od srca hvala. Dragica i dalje prikuplja sredstva za postavljanje spremnika s pitkom vodom u drugim školama diljem Afrike, a djeci u Busagazi, koja su zahvaljujući njezinoj volji i trudu dobila školu, sada treba kupiti klupe da ne bi morali učiti na hladnome podu.